Danas će moje drage gledateljice, specijalno žene preko 50 godina života, obradovati jer ću vam dati jedan od izvanrednih prirodnih lijekova za bolesna koljena. U današnjoj emisiji ću vas upoznati s šokantnim informacijama koliko danas ima oboljelih osoba od bolesnih koljena, specijalno žena, i još ćemo specijalno govoriti o Europi. Govorit ću vam točno koje su najveće pogreške zašto vi imate bolesna koljena, da bi mogli potencijalno početi ovu situaciju rješavati, i govorit ćemo kako ćete ovo rješavati na najbolji mogući način. Bolna koljena jedan su najčešćih zdravstvenih problema kod žena starijih od 50 godina života. Upravo u ovom životnom razdoblju tijelo prolazi kroz niz promjena, hormonalnih, metaboličkih i strukturnih, koje značajno utječu na zdravlje zglobova. Kod žena, uz prirodni proces starenja, nadovezuju se i menopauza koja smanjuje razinu estrogena, a budući da estrogen štiti kosti i hrskavicu, njegov gubitak ubrzava propadanje zglobova, osobito koljena. Osim hormonalnih promjena, žena u 50-ima i kasnije godinama često imaju problema sa prekomjernom tjelesnom težinom, što dodatno opterećuje koljenja. A svaki kilogram viška, nekoliko kilograma dodatnog pritiska na zglobove, pa tako dolazi do bržeg tršenja hrskavice. I kada se tome pridoda smanjena tjelesna aktivnost, nepravilna prehrana i genetska predispozicija, jasno je zašto upravo ove žene koje su starije od 50 godina života imaju abnormalno problema sa bolesnim koljenima. Sada ću vam govoriti o nekim nevjerojatnim informacijama koje vi nikada niste čuli, a potpuna su činjenice. Ja bi to trebao znati jer do 25 godina liječim žene ili općenito pacijenta od bolesnih koljena, a ovo su izuzetno šokantne informacije. Jedan od glavnih razloga zašto imate bolesnih koljena, moji dragi gledatelji, što mislite što će biti? Ajde, sad ću vam reći kako 99% osoba u ovoj super modernoj medicini danas liječi bolesna koljena. I ovo ćete biti vi jedna od tih osoba i sad ćete točno znati, osim svih onih faktora, osim prehrane, lošeg načina života, prekomjerne tjelesne težine i ostalih stvarova, jedna od glavnih razloga će biti abnormalno korištenje kemijskih sintetskih lijekova za vaša bolesna koljena. U Europi starije se žene sa bolnim koljenima liječe na nekoliko glavnih načina. Medicina se u posljednjih 20 godina razvila, no osnovne metode su ostale slične. To će biti nesteroidi protuupalni lijekovi. To su vam takozvani lijekovi protiv bolova. Vas kada boli koljeno, šta vi, dragi gledatelji moji, radite? I to onda kada bude situacija kada je malo blaža, popijete 1, 2, 3 tabletice i vama je situacija bolja. Jer u tom situaciji vam je mali problem u vašim koljenima koji se super jednostavno liječi. Međutim, kako vi i dalje smatrate da vi možete živjeti kako živite i da vama su kemijski lijekovi primarni dio načina vašeg liječenja, vi i dalje drugi puta kad dobijete bolesna koljena, vi onda uzimate više kemijskih lijekova. I opet preživite par tjedana, par mjeseci i kažete super. I što vam dođe? Dakle, nakon par mjeseci ili koju godinu dana, vaša situacija se rapidno pogoršava. Vi jadni mislite, jao, šta se sad dogodilo? Pa ja popijem 10 lijekova, meni ništa ne pomaže. Ja sad moram ići kod svoga doktora. I šta onda doktor vama rađe? Onda drugi način liječenja bolesnih koljena, u govorim liječenjima pod navodnicima, bit će blokade u vašim koljenima. To su injekcije hijaluronske kiseline i kortikosteroida koji privremeno smanjuju bol i upal. Ajme, čuda velikoga, moji dragi gledatelji, dobijete injekciju u koljenu kortikosteroida koji su divni, krasni, nemaju niti nijednu nuspojavu. Vi samo odete kod doktora, dobijete injekciju, vi ste onda zdravi, jel tako? Pogrešno, moji dragi gledatelji. Šta su kortikosteroidi? Je li itko od vas išta zna? I vama, kada se u tom kratkom vremenskom periodu smanji osjećaj boli, to ne znači da ste vi izliječili vaša bolesna koljena. Imate dvije situacije koje su vama ključne, koje vi kontinuirano miješate i zato ste uvijek i zauvijek bolesni. Prvi je dio nešto što se naziva simptom bolesti, to su bolovi, utekline i ukočenost. Imamo nešto što se uzrok bolesti. Što je uzrok bolesti da vama uzrokuje probleme sa koljenima, a što je simptom? I mi danas živimo u vremenima kada se nama prodaje priča za brzim rješenjima teških kroničnih problema. I onda vas načine još gorim, još težim bolesnikom. I onda dobijete kemijsku injekciju u koljeno, kortikosteroid, i onda vam smanji simptom.
Ajde zapamtite ovo, simptom je nešto sasvim deset od uzroka. Vama kortikosteroidne injekcije, nesteroidni protuupalni lijekovi ne rješavaju uzrok bolesti, što bi trebali rješavati. Vama rješavaju simptom, a uzrok se sve više pogoršava. Zato je vama malo bolje, pa onda bude malo gore, malo bolje, malo gore i nakon par godina šta se događa, moji dragi gledatelji, gotovo. Jedino rješenje svih vaših katastrofa biti će operacija i onda svi završite na operaciji i onda ste trajno bolesni. I ova procedura vam traje, moji dragi gledatelji, godinama, mjesecima, godinama i na kraju ćete završiti sa operacijama jednog koljena, drugog koljena, jednog koka, drugog koka i bit ćete bolesni 10-20 godina. Bit ćete 10 kemijskih sintetskih lijekova i vi ćete reći da je to sasvim normalno. Da vama nije jasno kako ste vi tako se razbolili u zadnjih 10 godina. Totalno nevjerojatno. I zato vam govorim, jedan od glavnih razloga zašto ste trajno bolesni je ne liječenje uzroka vaših bolesnih koljena, nego potpuno pogrešno liječenje sa kemijskim sintetskim lijekovima, injekcijama i operacijama. I onda još kad na sve to dodate neke jako loše fizikalne terapije i rehabilitacije, nije čudno da se dogodilo ovo što se dogodilo. Evo vam statistike bolesti koljena kod žena u Europi od 2000. do 2024. godine. Podaci pokazuju da je broj žena starijih od 50 godina koji pate od bolnih koljena u stalnom porastu. Godine 2000. procjenjivalo se da oko 18% žena starijih od 50 godina u Europi ima dijagnosticiran osteoartritis koljena. Do 2010. taj broj je porastao za 22%, a u 2022. za 27%. Najnoviji podaci iz 2024. govore da čak 30% žena starijih od 50 godina u Europi pati od kroničnih problema sa koljenima. Šok! Kako je to moguće, moji dragi gledatelji? Mi svijedamo sve ove žive otrove, pijemo abnormalne količine lijekova i svaka treća žena nakon 50. godine će imati artrozu koljena. A da budete došli do 60-70, imat će možda 60-70%. I mnogo je čuda kako je to moguće. Dakle, to je apsolutno nevjerojatna situacija. I čujte ovo što je jako interesantno. Troškovi liječenja su značajno porasli. Početkom 2000-ih troškovi vezani uz liječenje bolnih koljena, lijekovi, fizioterapije, operacije u Europi su iznosili 20 milijardi eura godišnje. Danas su ti troškovi više od 40 milijardi godišnje, što znači da su se od 25 godina 100% udvostručili. Dakle, troškovi liječenja bolesnih koljena su danas u Europi preko 40 milijardi eura. Jer šta mislite, jer onda kad mi govorimo o fenomenalnoj modernoj medicini, vi kad se malo bolje okrenete, vi ovdje kod nas u Hrvatskoj, na svakom koraku, svaki dan izliče nova privatna klinika. Svi liječe vas operacijama i injekcijama. Jeste to shvatili? I da to djeluje sve tako fenomenalno, zar ne bi, moji dragi gledatelji, bilo sasvim jednostavno za shvatiti? Imali smo artrozu koljena, ne znam, od 2000. godina toliko, da danas na 2025. bude 100% manje, a ne 100% više. I šta onda mi tu nešto radimo potpuno pogrešno? Mi smo se potpunosti pomirili da smo bolesni. Mi smatramo da gutanje lijekova, jedanje ovih hrane što mi danas jedemo, da je to sasvim normalno, pa je sasvim normalno da imate 5 kroničnih bolesti, jer Bože moj, jer vam je to tako vaš doktor rekao, vi morate piti lijekove. Jer ako ne pijete lijekove, ja ne znam šta će se dogoditi. Nikome na kraj pameti nije da se počne živjeti zdrav život i da uzima prirodne lijekove, jer tih informacija nemate nigdje, a specijalno nećete moći sami napraviti. I onda ste u abnormalno velikom problemu. Evo moja draga preporuka. Danas ću vam preporučiti jedan od najboljih prirodnih lijekova za bolesna koljena, a on se naziva Boswellia serrata. Jedan je od najsnažnijih prirodnih lijekova za bol u koljenima kod žena 50+. On se još naziva indijski tamjan. Ova biljka potječe iz Indije i koristi se u tradicionalnoj ajurvedskoj medicini tisućama godina. Kako djeluje Boswellia serrata? Boswellia serrata sadrži aktivne tvari zvane bosvelične kiseline, koje imaju snažna protuupalna svojstva. I za razliku od klasičnih lijekova, Boswellia ne iritira želudac, ne oštećuje bubrege, ne oštećuje jetru. A njeno djelovanje temelji se na blokiranju enzima 5-lipogligenaze, koje potiče stvaranje upalnih procesa u zglobovima. Ajmo se malo vratiti par minuta natrag. Boswellia će pokušati vama izvući uzrok bolesti. Ne smanjiti samo simptom bolove, ukočenost otekline, nego će pokušati izvući onu upalu bez nuspojava. Jer shvaćate razliku.
Kemijski kortikosteroid dolazi sa 50-100 nuspojava, prirodni lijekovi praktično nemaju nikakvih nuspojava. Ključ je da shvatite da morate kupiti visoko kvalitetni dodatak prehrani, jer nisu svi isti, većina su kompletno smeće, morate ih izbjegavati, ali kupujući visoko kvalitetni Boswellia serrata imate šansu značajno poboljšati zdravlje svojih koljena. Preporučene dnevne doze najčešće se koriste u obliku kapsula ili tableta. Morate kupiti standardizirani ekstrakti koji sadrže 60 do 65 godina posto bosvelične kiseline, a preporučena dnevna doza je 300 do 500 mg 2 puta dnevno. Idealno je uzimati nakon jela uz čašu vode. Kako se najbolje koristi? Boswellia se često kombinira sa kurkumom i ekstraktom džumbira, čime se pojačava protuupalni učinak, a redovito uzimanje tijekom nekoliko mjeseci dolazi najbolje rezultate. Ja se sad vratiti malo, gledatelji, na početak emisije. Jer vi ne vidite da se vama kontinuirano prodaje brza rješenja za sve vaše probleme. I u bilo kojem aspektu vašega života ljudima kojima se super proda brza rješenja, pa tako i brza rješenja za bolesna koljena, vi to abnormalno konzumirate. Nebitno što je to potpunosti laž i što ćete vi takve vrste brzih rješenja morati koristiti dok ste živi. Vama napamet ne pada da je zdrav način života i ciljani prirodni lijekovi rješenje. Da vi to riješite. Dakle, meni je bilo najlakše da vi dođete u moju ordinaciju, da vam ja zabijem injekciju u koljeno i da vas pustim doma, naplatim svoju uslugu i da vi tako kod mene dođete godišnje 4-5 puta. Meni za injekciju treba par minuta. Ja u 1 sat vremena mogu primiti 6, 7, 8 pacijenata. Zabijemo injekciju, sljedeći. I to je sve što vi dobivate, samo problem je što vi ne shvaćate. Jer mi živimo u vremenima da je to sve normalno, fenomenalna liječenja, bolnice krcate, klinike rastu ko gljive poslije kiše, a najzadnja stvar će biti da vi uzimate zdrav način života i prirodne lijekove. Znate kako izgleda moj jedan dan u mojoj ordinaciji? Recimo danas, i praktično skoro svaki dan, abnormalno veliki broj osoba me zove iz cijeloga svijeta. I moji najčešći razgovori sa pacijentima budu sljedeći. Neko se predstavi, rećemo da je ovo gospođa Ivana iz Hrvatske. I ona mene danas zove jer nju bole sama koljena. I onda ja uvijek postavim par pitanja da vidimo o čemu se tu zapravo događa. Prvo pitam gospođu koliko vi imate problema sa koljenima, koliko dugo vremena. Pa to nije nikakav problem, meni to već pati, 3, 4, 5, možda 7, 8 godina. 7, 8 godina? A moja draga gospođa, jeste vi do sad bili ikada kod vaših liječnika? Pa jesam, ja sam prošla već 6, 7, 8, 10, 20 liječnika. I kako ste se do sad liječili? Pa svaki liječnik je meni dao tabletu, injekciju i sad sam gotova, sad su mi pripisali operaciju, kako da mi to sad rješavamo? I onda vi dolazite u moju ordinaciju. Kada išli ste kod 20 liječnika, popili ste kamion lijekova i prijetite pred operacijom, ste im dozovete i trebate fiks rješenja. Ono što ću vam reći, nikada ni u bunilu teške kronične bolesti se ne liječe odmah. Prirodni lijekovi su vam lijekovi, ako ih pravilno uzimate sa pravilnom prehranom, dugi vremenski period će vam početi rješavati pomalo sami uzrok problema. Nikada preko noći, to će ponekad trajati mjesecima, može čak i godina dana. Ali to vas zaista ne bi trebalo brinuti. Jer vas što bi trebalo brinuti je da prestanete konzumirati katastrofalne lijekove i prestanete konzumirati lošu prehranu. Pa da onda jednog dana date šansu da se oporavite, da ne završite na operaciju. Nažalost, po mom iskustvu, ovo radim 25 godina, to 99% osoba neće raditi. I svi ćete završiti katastrofa, ali tu smo gdje jesmo, moji dragi gledatelji. Želim vas za kraj emisije, molim vas, moji dragi gledatelji, htio vam pročitati jedan dio iz Biblije. Ovo mi je jako drago jer iznutra, kad se liječimo, pomažemo se i liječenju izvana. Ovaj dio se naziva pouzdanje u providnost. Isus kaže, pogledajte ptice nebeske, niti siju, niti žanju, niti sabiru žitnice i vaših otac nebeski hrani. Pa zar vi niste mnogo vrijedniji od njih? Tko od vas može brigama produžiti život samo za jedan lakat? I za odijelo što se tjesobno brinete, promotrite poljske ljiljane kako rastu, niti siju, niti žanju, a ja vam kažem da se ni Salomon u svojoj raskoši nije zaodjenuo kao jedan od njih. Pa ako tako Bog odijeva poljsku travu koja danas jest, a već sutra baca u peć, zar neće mnogo radije vas malo vjernije? Ne brinite se tjeskobno i ne govorite što ćemo jesti, ili što ćemo piti, ili u što ćemo se obući. To sve traže pogani, jer zna Otac vaš nebeski da vam je sve to potrebno. Zato najprije tražite kraljevstvo Božje i njegovu pravednost, a to će vam se nadodati. Dakle, ne brinite se tjeskobno za sutrašnji dan,
jer će se sutrašnjem danu brinuti za sebe. Svakom danu je dosta njegove muke. Neka vas ove riječi podsjete da uz lijekove i zdrav način života te briga o tijelu pronađete mir u nadi i vjeri. Jer zdravlje je puno više od odsutnosti bola, ono je sklad tijela, uma i duha. I onaj ko shvati da zdrav način života i da prirodni lijekovi i uz nekako duhovno vođenje će vam biti najbolja šansa da ćete živjeti dugo, produktivno i bez bolova i tegoba, on je u najboljoj situaciji. Mi danas živimo u vremenima kad smo svi zaboravili što znači biti čovjek, što znači pomoći drugome. Nama su crkve i idoli postali, mislim, nemam to šta govoriti, pogledajte internet i televiziju. Koga mi danas pratimo? Koga mi danas gledamo? Svi kojima je, dakle, prioritet uvijek će biti izgled, novac, koliko imam, što sam obukao, gdje sam putao. Dakle, sve te najgore situacije što iznutra su zapravo osobe potpunosti trule i pokvarene. Mi takvim osobama danas najviše vjerujemo. Mi najviše vjerujemo i svim ovim našim koji nas liječe, kojima je u cilju da budemo zdravi. Ne da od vas naplate novce, nego da budete zdravi. Nažalost je takva moja situacija, dragi moji gledatelji. Tu smo gdje jesmo. I zato vam napominjem, moji dragi gledatelji, nazovite Mario Lab Centar na broj telefona +385 98 91 79200. I ukoliko ste slučajno jedna od onih osoba koje želite izliječiti uzrok vaših bolesti, bolesnih koljena, vam je dosta slučajno kemijskih, sintetskih lijekova, dosta vam injekcija, možda ste bili na operaciji, vam prijeti operacija, možda da pokušate liječiti sa mojim uputama vaša bolesna koljena. Možda pokušate liječiti sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima, kako ja, evo, nekoliko desetljeća liječim pacijente praktično danas iz cijeloga svijeta. I vi možete nazvati ove brojeve telefona, doći u moju ordinaciju, to će biti fenomenalno, ali svi vi koji to ne možete napraviti, slobodno nazovite u moju ordinaciju da ugovorite moje privatne telefonske konsultacije. I ja ću, drage volje, za vas posebno napraviti specijalan program nutricionizma, prirodnih lijekova i još ćemo na vašu adresu dostaviti najbolje prirodne lijekove na svijetu. I to se računa za bilo koji dio kraja svijeta. Ja vam danas radim od Japana do Južne Amerike, Sjeverne Amerike, Australije, Europe sa pacijentima i ljudi, kada imat ćete prvi puta informacije kako je zdrav način života i prirodni lijekovi mogu pomoći. Ili na kraju krajeva to nećete napraviti, što najčešće biva, i onda dalje idete sa ovim načinima liječenja kakav je. U moju ordinaciju, moji dragi gledatelji, dođete samo jednom ili napravimo konsultacije samo jednom u životu. I više nikada. Dakle, meni ne treba da vi dođete u moju ordinaciju 10, 20, 50 puta. Samo jednom u životu dobijete jedne informacije za cijeli život. I što je prehrana i što je nutricionizam na osnovu mojih informacija, pa dajte si možda šansu da se na taj način pomognete. Moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio. Bog vas blagoslovio vaše obitelji, mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav.